Međunarodna zajednica ohrabrila je političke stranke u Bosni i Hercegovini da nastave sa razgovorima o Mostaru. Ambasadorica Francuske u našoj zemlji prenijela je zabrinutost međunarodne zajednice, ali i pojasnila zbog čega međunarodna zajednica još nije reagirala. Ona podsjeća da su političke stranke do sada iznijele nekoliko rješenja, ali da rješenje ima i Centar za mir iz Mostara. Međunarodnu zajednicu najviše brine činjenica da se u Mostaru godinama krše ljudska prava, i to u srcu demokratske Evrope. Ipak, svjesna je ambasadorica Francuske u našoj zemlji, grad Mostar je u složenoj situaciji. Posljednja stvar koju bih željela reći jeste ta da je Centar za mir grada Mostara dao svoj prijedlog, zatim različite političke stranke također su dale svoje prijedloge i ja ovu priliku koristim da ih svi upozovim na odgovornost, znači političare u gradu Mostaru i u cijeloj zemlji, da omoguće stanovnicima grada da bude izabran gradonačelnik kako bi se pokrenula ekonomska obnova grada, jer to je nešto što je hitno potrebno i gradu i zemlji. Evropska unija ne želi nametati rješenje zato što su svjesni da su razgovori domaćih političara odavno u toku. Budući da na stolu postoji nekoliko prijedloga, ambasadorica je ohrabrila strane da nastave razgovor i da u tim razgovorima budu vođeni kompromisom i dobrobiti građana Mostara. Ono što ja želim napomenuti ovdje je to da nam je svima stalo da očuvamo jedinstven i multietnički karakter grada Mostara i da nema govora ni o kakvoj podjeli ovog grada. Rješenje sasvim sigurno postoji, ono se mora predočiti stanovnicima ovog grada i mislim da su naša očekivanja u ovom smislu zaista velika, zato što nemamo još puno vremena i napominjem, duh kompromisa mora postojati. Cijela međunarodna zajednica je izuzetno zabrinuta zbog situacije u Mostaru, istakla je ambasadorica. Naglašava da svi ambasadori budno prate kakav epilog će dobiti ova priča, jer su svjesni da su ovo posljednji momenti kada bi se mogao deblokirati izborni proces u gradu na Neretvi.